demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Uvaženi predsjedniče Izetbegoviću, gospođo Izetbegović, uvaženi potpredsjedniče Sarajiliću, uvaženi dragi prijatelju Kešo, uvaženi ministri, gospoda poslanici, kandidati, načelnici, uvažene straničke kolegice i kolege, dragi prijatelji, dame i gospodo, assalamu alaikum i dobro večer. I dobrodošli na ovu manifestaciju. Posebno želim da pozdravim nove članove Stranke demokratske akcije, zbog kojih je i organizirana ova manifestacija i zbog kojih smo se mi večeras okupili. Pravi izbor i prava stranka. Vjerujte mi, a vrijeme će to pokazati, kao što je to bilo i u mom slučaju, da će to biti jedna od najvažnijih, najboljih odluka koju ste donijeli u vašem životu. Dakle, danas kada postajete članovi jedne izuzetne partije koja baštini izvanredne vrijednosti i postignuća i dostignuća koja je realizirala u posljednje 24 godine, ja imam potrebu da vam kažem neke stvari za koje pretpostavljam da ih vi znate, ali isto tako mislim da zbog dinamike života i dinamike u kojoj živimo, da možda se ne osvrćete na njih ili vam one često ne padnu na pamet. Dakle, obraćam se vama mladim ljudima koji ste danas postali članovi Stranke demokratske akcije. Obraćam se vama rođenim 90. godina prošlog stoljeća ili neposredno prije rata, poslije rata. Dakle, obraćam se vama kao generaciji koja mora znati da ste vi prva generacija u posljednjih 100 godina koja je rođena slobodna u svojoj zemlji. I to nemojte nikada zaboraviti. To je tekovina od neprocjenjivog značaja. Dakle, vi ste prva generacija u posljednjih 100 godina koja ima pravo političkog izbora. Vi ste prva generacija koja može biti ponosna na svoju naciju, na svoju vjeru i baštiniti svoju tradiciju i svoje običaje. Posljednjih 5 generacija naših očeva, naših djedova, naših pradjedova je živjelo u 5 različitih država. I zapamtite to, moj pradjed je živio u jednoj državi, pa je moj djed živio u austro-ugarsko vrijeme i u vrijeme Kraljevine Jugoslavije, pa je moj otac živio u komunističko vrijeme, pa sam ja živio u komunističko vrijeme, ali moj sin živi u slobodnoj, nezavisnoj, samostalnoj Bosni i Hercegovini. Dakle, vi ste generacija koja je rođena slobodna i živi u svojoj državi. Najveće zasluge za to, najveće zasluge za to ima Stranka demokratske akcije i njen predsjednik Rahmetli Alija Izetbegović. I to treba da znate u svakom momentu i u svako vrijeme. Druga stvar jeste pravi izbor i prava stranka u koju ste došli. To je stranka koja je uvijek mislila o svojim mladim članovima. To je stranka koja je u stvari napravila atmosferu i okvir da mladi ljudi mogu biti uspješni, mogu biti perspektivni i da mogu, naravno, zadovoljiti ambicije u skladu sa svojim znanjima i vještinama. O tome vam je govorio naš najmlađi načelnik Samir Efendić, o tome je svjedoči činjenica da je većina predsjednika općinskih organizacija dolazi iz redova mladih ljudi, starosti 30 do 35 godina, da je više od 30% kandidata na našim listama da su to mladi ljudi. Dakle, dolazite u stranku koja za razliku od drugih stranaka dozvoljava ambiciju i otvara puteve napretku mladih ljudi. Zbog toga bi vam uputio neke poruke ili eventualno, ako dozvolite, dao i neke savjete. Ono što je najvažnije, ono što je za vas najvažnije, ono što je za nas najvažnije, ono što je za našu domovinu najvažnije, jeste vaše obrazovanje. Dakle, obrazovanje je jedan od ključnih prioriteta koji moraju biti posvećeni mladi ljudi. Sticanje novih znanja i vještina jeste
garant svijetle i prosperitetne budućnosti Bosne i Hercegovine, jer mi želimo da gradimo društvo znanja. Mi želimo da gradimo društvo u kome mladi ljudi sa svojom naobraznom i sa svojim znanjama i vještinama jesu spremni i sposobni da preuzmu upravljačke strukture i da nas uvedu u tokove modernog svijeta i moderne Evrope. Dakle, obrazovanje je ključna i primarna poruka koju vam šaljemo ispred stranke Demokratske akcije. To je broj jedan. Odgovornost je broj dva. Dakle, ispravno shvatite riječ odgovornost, značenje riječi odgovornost. Budite odgovorni prije svega prema sebi, budite odgovorni prema svojim roditeljima, budite odgovorni prema svojoj porodici, prema svojoj zajednici i konačno prema svojoj domovini, prema svojoj državi Bosni i Hercegovini. Odgovornost znači disciplinu, disciplina znači rad i red, a rad i red znači napredak. Dakle, budite odgovorni prema zadacima koje dobijete, budite odgovorni prema obećanjima koje dajete i budite odgovorni prema svakom poslu koji ćete od ovoga trenutka uraditi u vaše ime, u ime Stranke demokratske akcije, u ime institucije gdje budete radili i konačno u ime države Bosne i Hercegovine. I treća važna stvar jeste da budete objektivni i da objektivno procjenjujete vaše ambicije. To je za vas kao mlade ljude izuzetno važno. U našoj vjeri se to kaže: budite umjereni pa ćete uspjeti. Dakle, prevelike, a neostvarene ambicije iza sebe ostavljaju razočarenje i gorčinu. Pristajanje na minimum znači odlazak u sferu nezainteresiranosti, apatije i ljenosti. Zato uskladite svoja znanja i vještine sa vašim ambicijama i budite sigurni da ste u stranci koja će to znati prepoznati, u stranci koja je otvorila puteve svima nama. Ja sam isto tako kao i vi vrlo mlad postao član ove partije, sa 38 godina postao premijer najsnažnijeg i najvažnijeg kantona u Bosni i Hercegovini i evo danas sam ovdje pred vama kao predsjednik kantonalnog odbora. Dakle, vi koji ste danas primljeni u Stranku demokratske akcije uz uporan rad, dakle uz naporan rad, naravno uz rad koji će značiti i određena odricanja, ali će značiti vrlo ozbiljnu upornost, vi ćete biti oni koji će za nekoliko godina sjediti u prvom redu i obnašati najvažnije funkcije u ime Stranke demokratske akcije. Zato vas pozivam da odbacite sve strahove, sve ono čime vas plaše, a mnogi vas plaše, da u ovoj prelijepoj zemlji na 50.000 kvadratnih kilometara ne može živjeti 4 miliona ljudi. Dakle, lažu vas. U ovoj divnoj zemlji na 50.000 kvadratnih kilometara živi 4 miliona ljudi i ova divna zemlja obiluje takvim bogatstvima koji omogućavaju vrlo kvalitetan život. Vi ste postali članovi stranke koja će te komparativne prednosti staviti u funkciju i koja će napraviti iskorak iz ove osmogodišnje tame u kojoj se nalazimo. I završću naravno sa dvije bitne stvari. Jako je važno da vašim prijateljima, sa onima sa kojima se družite uživo i sa onima sa kojima kontaktirate preko Facebooka, iako mi se čini da je mnogo više vremena posvećeno ovom drugom, njih treba da ubijedite, sa njima treba da razgovarate, da glasaju za jedinu organiziranu i državotvornu stranku, a to je Stranka demokratske akcije, i ono što je suštinski važno jeste da glasaju za jednog i jedinog kandidata koji je uvijek bio na liniji odbrane Bosne i Hercegovine, koji je učio od najboljeg, kome je Bosna i Hercegovina i bošnjački narod uvijek i u srcu i na pameti. Onaj koji je branio Bosnu i Hercegovinu i u Bosni i Hercegovini i van Bosne i Hercegovine i koji je uvijek bio na strani istine, na strani bošnjačkog naroda, na strani multietničnosti Bosne i Hercegovine, na strani njene tradicije i, ako Bog da, na strani njenog daljeg prosperiteta. A taj jedan i jedini kandidat jeste Bakir Izetbegović.
Još jednom vam čestitam prijem u najorganiziraniju, najbolju i najdržavotvorniju stranku na području Bosne i Hercegovine. To je jedan politički okvir koji će omogućiti vaš napredak i pozivam vam da radimo u ovom vremenu do 12. oktobra svi za jednog, jedan za sve, jer kako naš slogan kaže, u jedinstvu je naša snaga i ako Bog da i naša pobjeda. Živimo.